Dobro jutro, dobar dan svima. Evo me u šumi ponovno, kao što vidite. Današnji plan je probat napraviti Dakota vatru ili kako bi Englezi rekli Dakota fire. Ta vatra ima jednu posebnu namjenu, a to je da budete što manje uočljivi. Pa krenimo. Što se tiče te vatre, dobro ju je znat napraviti, ali nekako najbolje bi bilo da vam nikad ne zatreba. Eto. Ja sam svoje mjesto pronašao i odmah sam si očistio mjesto, zgrnio sam lišće gdje će biti ta Dakota vatra. To je vatra koja se pravi u zemlji, pa ajmo krenuti sa laganim kopanjem. Kao što vidite, počeo sam kopati rupu. Tu će biti naša vatra. A kad nju završim, drugu rupu ću napraviti negdje ovdje, a ta druga rupa će poslužiti za dotok zraka. Za moje današnje potrebe, meni je ova rupa sasvim dovoljna. Dubina varira i to ostavljam vama na izbor. Sad idemo praviti, to jest kopa drugu. To od prilike izgleda ovako. I sad ću ovu lijevu, što je nešto malo plića, spojiti sa desnom od ozdo. Tu ću napraviti mali tunel. Sad kako je gotovo, idemo zapaliti vatru, probat nešto ispeć i popiti kavu poslije. Prije nego ju zapalimo, napravio sam bazu od ovih sitnih malih grančica. Pogledajte kako dobro gori. I jako je dobra kada puše vjetar. Ja sam ju sad nakurio i čekam da malo posustane. Thank you.
Pogledajte samo kako ju je teško uočiti. Jako je dobra za kuhat u šumi. Još ako imate dovoljno veliku rešetku, to će vam uvelike pomoći. Ako ne, možete staviti popreko grane koje nađete oko sebe. Predobro. Hvala što ste pogledali video. Nadam se da sam vam uspio nešto novo pokazati. Vidimo se sljedeći put. Bok!